Hrvatski savjet za zelenu gradnju najveća organizacija u Hrvatskoj i svijetu koja se bavi promocijom održive gradnje, infrastrukture i zelene energije. To čini više od 10 godina u Hrvatskoj i imaju više od 100 članova iz područja graditeljstva, energetike, gospodarstva, javne uprave i akademske zajednice. Nakon dugogodišnje promocije američkog certifikata zelene gradnje LEED, Hrvatski savjet za zelenu gradnju nedavno je potpisao ugovor s njemačkim društvom za održivi razvoj po kojemu će moći koristiti DGNB sustav certificiranja održivosti zgrada na nacionalnoj razini. Mi smo u Hrvatskoj savjetu za zelenu gradnju odlučili ići jedan korak dalje i u principu gledali smo koji međunarodni certifikat bi bio najprikladniji našem zakonodavstvu i koji bi se najlakše mogao transponirati na neki način u hrvatske uvjete i odlučili smo se za DGNB, dakle to je njemački najpoznatiji europski certifikat koji na neki način, evo sad smo potpisali ugovor sa Njemcima, sa njemačkim savjetom za zelenu gradnju i ići ćemo idemo sad smo u pilot fazi, idemo u transponiranje tog certifikata u Hrvatsku, tako da ćemo postaviti sistem partner zajedno sa Španjolcima, Dancima, Švicarcima, Austrijancima, dakle smo jedna zemlja, dakle u toj grupi zemalja koje su išle u tu zelenu priču koja će, ja vjerujem, postati u budućnosti europska zelena priča vezano za zelenu gradnju. Dakle, taj zeleni certifikat nam u stvari daje mogućnost da stvarno nam daje jedan alat da si dokažemo i pokažemo kako doći do stvarno te zelene zgrade, održive zgrade koja na neki način što je moguće manje utječe na okoliš. Inače, certifikat je namijenjen uglavnom, dakle nije za više stambene zgrade, uglavnom, iako ima takvih zgrada, očekujem da će biti više zainteresirani investitori u poslovne zgrade, u hotele, dakle već imamo, dakle, i krenuli smo jednu priču, dakle, sa Valama Rivierom koja će ići u tu zelenu priču. Međunarodna tvrtka GTC izgradila je nekoliko zgrada u Hrvatskoj, od kojih su 2 zadnje na Zagrebačkoj Slavonskoj aveniji ispunile uvjete zelenog certifikata LEED. To znači da koriste geotermalnu energiju podzemnih voda preko bušotina dizalica topline, te niz drugih mjera energetskih ušteda. For us, and also for me personally, green building, sustainable building is a must, I would say. So today, if you want to be a responsible investor, especially in real estate, you must develop green, sustainable buildings. Not doing so, I dare say, is just irresponsible investment management. Building green, sustainable buildings is important for multiple reasons. As I said, generally it's just the right thing to do, but like you mentioned, also when it comes to financing, and not just bank financing, but as a very good example, at the beginning of summer of this year, we raised a euro bond of €500 million. This was a green bond. So we have to, in order to get that kind of financing, for which we get good rates, we have to commit to developing green buildings. Otherwise, we won't have access to that source of financing. GTC je aktivan u 6 zemalja u regiji, a njegovih 1 milijun četvornih metara izgrađenih zgrada vrijedi 2,5 milijarde eura. Iako su svoje nove zelene zgrade završili tijekom korone, ispunjenost prostora je već 85%. Are there tenants that specifically asked about this? There are. Increasingly, especially larger international organizations, they have corporate policy that any new office, especially when they're relocating into a new office, that this must be a green building. So in that sense, I would say that it's definitely helped us. Kod ovakvih zgrada uzima se u obzir energija potrebna za proizvodnju njezinih materijala, kao i održivi način njihove reciklaže na kraju njezina korištenja. Uzima se u obzir i unutarnji okoliš, odnosno kako ti materijali utječu na zdravlje korisnika, a uz to mjeri se i razina ugljičnog dioksida u garaži. Jedna od ključnih karakteristika, dakle, tog cijele priče, dakle, nije samo okolišna, gdje mi, dakle, u toj okolišnoj priči računamo
ukupnu emisiju stakleničkih plinova za vrijeme cijelog životnog vijeka te zgrade i računamo analizu životnog vijeka te zgrade. Life cycle assessment, na engleskom, dakle više tako poznatije, računa se life cycle cost, a recimo Hrvatski savjet za zelenu gradnju provodi već 7 europskih projekata, jedan od njih je Life Levels, po kome, dakle, mi sad u suradnji sa Europskom komisijom pokušavamo vidjeti, zajedno sa 7-8 zemalja europskih, na koji način se ta priča analize cijeloživotnog vijeka zgrade može primijeniti u zakonodavstvo Europske unije, a samim tim, dakle, u budućnosti u hrvatske zakone. Ali ono što je ključno isto tako u tom certifikatu, da se čovjek stavlja u središte te zgrade, dakle sagledava se kako ta zgrada utječe na osobe koje će boraviti u toj zgradi, živjeti u toj zgradi, uglavnom boraviti, dakle, nekom poslovnom smislu, da ima što je moguće manje utjecaj na ljude i da se ljudi što ugodnije osjećaju u toj zgradi. Glavni preduvjeti da bi se uopće dobio certifikat i sagledavanje, dakle, kakva je sigurnost vezano za požar, kakve su emisije štetnih tvari za zrak, dakle, koje ljudi udišu, i isto tako, dakle, kakva je pristupačnost toj zgradi vezano recimo za osobe sa invaliditetom. Zgrade u Europi odgovorne su za 40% potrošnje energije, 36% emisije CO2 i 35% generiranog otpada. Do danas je više od 8200 javnih i privatnih zgrada i prostora u 27 zemalja svijeta dobilo njemački zeleni DGNB certifikat. U Hrvatskoj je ukupno certificirano 9 zgrada prema kriteriju održivosti, a prvi DGNB certifikat dodijelit će se jednoj poslovnoj zgradi u Zagrebu.